Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Pratite emisiju Za kormilom. Sa mnom u studiju je gradonačelnik Gline Stjepan Kostanjević. Dobar dan i dobrodošli na Mrežu TV, ali i našu emisiju. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima. Za početak krenut ćemo sa projektima. Kojim se značajnim projektima grad Glina može pohvaliti? Pa evo, možemo se pohvaliti da smo u posljednje tri godine povukli 10 puta više novca iz europskih fondova nego do tada. Evo, možemo se pohvaliti jer smo završili projekat rekonstrukcija ulice Kralja Tomislava. U tijeku je, evo, svi ste vidjeli koji prolazite kroz Glinu, uređenje parka Bana Josipa Jelačića, koji će, evo, u dogledno vrijeme dobiti novi sjaj. Tu su još projekti na sanaciji odlagališta, izgradnja reciklažnog dvorišta. Zajedno sa općinom Topusko i Gvozd provodimo projekat Čišći okoliš za i grad Glinu i općine Topusko i Gvozd, gdje, evo, suradnja sa susjednim općinama je dobro došla i to je, evo, sigurno budućnost na našem području. Isto tako, evo, u tijeku je provođenje natječaja za izgradnju nove gradske tržnice u Glini u vrijednosti oko 8,5 miliona kuna, gdje će, evo, Glina dobiti novu tržnicu. Isto tako i u tijeku je natječaj za uređenje vatrogasnog spremišta, jer vatrogasci, evo, dugi niz godina muče sa spremištem i, evo, tu smo im izašli u susret, gdje smo im isto tako nabavili novo vatrogasno vozilo sa svom pripadajućom opremom za gašenje požara u vrijednosti preko 2 miliona kuna. Isto tako, evo, tu su manji projekti koje provodimo za mlade, evo, za sport. Isto tako i provodimo projekat Zaželi preko Gradskog društva Crvenog križa, gdje je, evo, zaposleno 15 žena i na, evo, taj način osiguramo egzistenciju za obitelji na našem području. Što je možda sa budućim projektima i povlačenjem EU sredstava, odnosno koliko je Glina sredstava uspjela povući za svoje projekte? Pa evo, do sada smo negdje ukupno preko 50 miliona kuna uspjeli povući sredstava. Evo, tu je i završena gradska sportska dvorana gdje smo povukli preko 20 miliona kuna i gdje se okupljaju, evo, mladi u gradu Glini, što je, evo, poželjno i u narednom periodu sigurno od glavnih projekata to je obilaznica oko grada Gline, jer sa boljim prometnicama sigurno će doći gospodarstvenici gdje im mi osiguravamo kroz razno razne programe pogodnosti da mogu doći, otvoriti obrte i raditi u Glini. Krajem kolovoza svjedočili smo katastarskim izmjenama na području grada Gline, pa možete nam objasniti našim gledateljima o čemu je točno riječ? Pa evo, sa Državnom geodetskom upravom imamo, evo, dobru suradnju i moram pohvaliti ravnatelja geodetske uprave gdje smo dogovorili novu katastarsku izmjeru, odnosno prelazak sa stare na novu, gdje grad Glina, evo, jednim dijelom učestvuje, sufinancira negdje ukupno sa 450 tisuća kuna u tri godine i gdje se sada provodi katastarska izmjera u gradu Glini, u katastarskim općinama Gornji i Donji Viduševac i Dvorišće, a na redu je, evo, provedba isto tako projekta koji će se proširiti na katastarske općine Hađer, Prekopak i Halac i Marin Brod, gdje će, evo, naši građani dobiti besplatno
novu katastarsku izmjeru gdje će znači moći svoje zemljišne knjige srediti evo na jedan da ne kažem besplatan način. Evo još jednom se zahvaljujem Geodetskoj upravi na pomoći. Još jedan dokaz transparentnosti, reklo bi se. Isto tako, u tijeku su radovi na izgradnji, odnosno uređenju Perivoja Banu Jelačiću. Pa do kada će ti radovi trajati, koliko je već do sada napravljeno i koliki je iznos sredstava koja su uložena u taj Perivoj? Pa evo, ja sam na početku spomenuo da se uređenje parka financira sredstvima Europske unije. Sam projekat treba završiti do 6. mjeseca iduće godine. Sada smo evo negdje na polovici radova. Ukoliko vremenski uvjeti evo budu dozvoljavali, ja se nadam da će veći znači dio radova, pa skoro 80-90% završiti ove godine. U proljeće nam još ostaje, da ne kažem, ono popeglavanje i sadnja drveća koja se sadi u proljeće. Isto tako će sadnja drveća početi i ove godine. Moram naspomenuti da negdje preko 200 vrsta drveća će biti usađeno u parku. Znači, koja su bila posađena kada je park posađen još za vrijeme Bana Jelačića i evo u samom smislu i turističke ponude evo dobit ćemo novi park zahvaljujući evo sredstvima Europske unije. Ja ću se samo nadovezati što se tiče turističke ponude. Koliko grad Glina ulaže u svoju turističku ponudu? Pa evo, grad Glina sigurno ulaže u turizam jer grad Glina je postao tranzitan grad. Svi koji putuju evo, na more iz Slavonije vole koristiti kraći put i normalno Glina im je na tome pravcu od Petrinje, Siska, Gline pa na Vojnić i na Slunj dolazi se puno brže prema moru i dakako da smo mi u proteklom periodu dosta uložili evo i u izgradnju prometnica. Moram naglasiti da grad Glina ima preko 380 km vlastitih prometnica i da svake godine evo u prometnice uložimo preko 2,5 miliona kuna. Isto tako smo ove godine u suradnji sa županijom Sisačko-moslavačkom otkupili evo i kuću himne jer Glina je evo poznata po skladanju himne. Himna je skladana za vrijeme Bana Jelačića u Glini. Evo time smo isto ponosni. I imamo još, evo, kroz razno razne manifestacije, evo, podižemo taj turistički nivo na području grada Glina. Evo, u zadnji godinu, dvije dana imamo razno razne evo, manifestacija od Dani kruha koji evo, do sada nisu bili. Uveli smo evo, tu novu manifestaciju Božićnog sajma, Fašnika, i naravno još niz manjih manifestacija koja se evo, tijekom godine odvijaju u gradu Glini. Evo, ja bih ovom prilikom isto tako zahvalio svim našim udrugama, KUD-ovima, naravno srednjim osnovnim školama, vrtiću koji sudjeluju u tim manifestacijama jer evo, bez njihove potpore sigurno da se to ne bi moglo odvijati na ovaj način kao što mi organiziramo. Koju biste možda evo, turističku atrakciju u Glini izdvojili, možda pozvali naše gledatelje da posjete grad? Pa evo, to će sigurno biti Božićni sajam i advent u Glini jer evo, pri kraju smo godine i tako polako privodimo godinu kraju, evo, da ne kažem zbrajamo rezultate i evo, građanima ćemo sigurno ponuditi jedan božićni sajam, dječju novu godinu i naravno doček nove godine u gradu Glini. Malo prije, to jest na početku samom emisije, se spominjali različite radove. Tu je i magistralni cjevovod. Nedavno su bili radovi. Kako su protekli? Jeste li zadovoljni?
Pa evo, u komunalnu infrastrukturu stvarno ulažemo puno, što sam naspomenuo, u izgradnji prometnice zajedno isto sa županijom Sisačko-moslavačkom smo obnovili preko 30 km prometnica. Isto tako ulažemo i u nove cjevovode. Tu je spojni cjevovod Glina, Gornje Selište, sanacija cjevovoda na magistralnom cjevovodu. Tu je isto tako, evo, i u tijeku su radovi na kanalizacijskom sustavu u Sisačkoj ulici, ulici Žrtava Domovinskog rata, gdje ćemo, nadam se, uspostavom toga sustava izbjeći poplave u samome gradu kada su obilne kiše. Tu imamo problema, ali evo, poboljšanjem infrastrukture ćemo sigurno riješiti neke probleme koji godinama nisu rješavani. Ali sve zapravo informacije o radovima građani mogu vidjeti na službenim stranicama grada, je li tako? Pa evo, sve informacije o radovima, o novom proračunu, o svemu onome što se dešava, mogu slobodno ući na stranice grada i informirati se. Isto tako, evo, mogu isto slobodno i nazvati ured gdje mogu dobiti, evo, potrebne informacije. Isto tako, što bih htio naglasiti, napomenuo sam da bez udruga, odnosno ustanova, sigurno ne bi se odvijao društveni život u gradu Glini bez, evo, od onih najmanjih, znači od vrtića, gdje smo u vrtić ove godine, obnovu starog dijela vrtića, uložili preko 2,5 milijuna kuna. Isto tako godišnje odvajamo preko 2 milijuna za funkcioniranje dječjeg vrtića i gdje smo cijenu dječjeg vrtića smanjili sa 600 kuna, evo, na 300 kuna. Isto tako bi napomenuo da ne samo vrtić, evo, uz vrtić tu nam uskače i osnovna i srednja škola, gdje isto tako sufinanciramo u osnovnoj školi prehranu učenika i gdje smo ove godine u tijeku potpore u izgradnji dječjeg igrališta u Maji, u osnovnoj školi, odnosno područnoj školi Maja, gdje će dobiti nova isto tako igrala. I tako i srednja škola nam uskače u razno raznim, evo, manifestacijama, gdje bi se ja, evo, ovom prilikom htio zahvaliti i ravnateljicama i svim osoblju koje sudjeluje u manifestacijama. Grad Glina dobio je i novo vatrogasno vježbalište, je li tako? Pa je, evo, isto tako kao što sam naglasio da ulažemo u one najmlađe, ulažemo, znači, i u vatrogastvo. U protekloj godini smo nabavili novo vatrogasno vozilo sa svom potrebnom opremom za gašenje požara u vrijednosti preko 2 milijuna kuna. Ove godine smo u vatrogasnom društvu Bučice otvorili, evo, novo vježbalište gdje se okupljaju mladi. To je, evo, pohvalno i sigurno da većinu sredstava usmjeravamo prema mladima i ja bih se isto zahvalio i vatrogasnom društvu Bučica gdje su, evo, svojim radom i zalaganjem uz potporu grada, evo, otvorili, napravili, odnosno, novo igralište gdje će se okupljati mladi. Ne samo da će se okupljati mladi vatrogasci, nego će se okupljati, evo, cijeli društveni život na tome području ruralnom se vrti oko vatrogasaca i sigurno da je to pohvalno. U povodu Dana neovisnosti otvorili ste i novi Vidikovac. Pa evo, iz natječaja Ministarstva zaštite okoliša smo povukli sredstva za Vidikovac, gdje isto tako surađujemo sa razno raznim udrugama i ovom prilikom bi se htio zahvaliti i zavičajnim klubovima i udrugama koje sudjeluju u natječajima, naravno, uz potporu grada i gdje su povučena određena sredstva. Nigdje je uređen Vidikovac, evo, na
pohvalu i Zavičajna kluba Mala Solina i svih onih koji su učestvovali u tome. Na taj način smo evo uredili okoliš, brinemo se sigurno o okolišu. Isto tako smo ove godine prijavili se na natječaj za koji je otvoren Ministarstvu zaštite okoliša za kante za odvojeno prikupljanje otpada i gdje se nadamo da će natječaj, odnosno kante, biti nabavljene do kraja godine, a mi u sklopu toga ćemo, znači, od iduće godine i završetkom reciklažnog dvorišta koje je u izgradnji, početi prikupljati odvojeno prikupljanje otpada na prostoru evo grada Gline. I evo ovom prilikom zamoljavam sve građane da učestvuju u tome, jer mi kao grad, odnosno komunalac koji prikuplja, ne može, znači, sam u suradnji sa građanima ćemo sigurno uspjeti dovesti naš okoliš u zdraviji i čišći okoliš. Bliži nam se kraj godine. Jeste li zadovoljni kako se puni proračun? Pa naravno, uvijek će gradonačelnici, načelnici reći da nisu zadovoljni, da bi to moglo puno bolje, ali kada sagledamo cijelu situaciju na prostoru evo grada Gline, mi smo sigurno zadovoljni. Moglo bi to možda i puno bolje, ali evo, proračun se puni onako kako smo mi očekivali. Još ćemo vidjeti, evo, imaju još dva mjeseca nepuna do kraja godine i nadamo se da će proračun biti punjen onako kako smo mi zamislili. Naravno da je tu kraj godine i ide i novi proračun i rebalans, malo da poriktamo one stvari još koje su nam ostale do kraja godine, i već smo u nekim, znači, planovima za iduću godinu, za naredne evo tri godine, gdje se, znači, moramo pripremati na projektima, jer kada se otvori natječaj iz fondova evo Europske unije, da se možemo prijaviti na te natječaje, jer samo evo na taj način sigurno možemo puno brže i puno lakše učiniti Glinu boljom, ljepšom i ugodnom za život svih građana. Grad Glina doista je transparentan grad, odnosno građani mogu sudjelovati u kreiranju i proračuna za sljedeću godinu. Pa možete nam to malo pojasniti, odnosno na koji način mogu oni sudjelovati, gdje se mogu javiti? Pa evo, prije same pripreme za donošenje proračuna mi smo kontaktirali sve evo korisnike proračuna, gdje smo napravili jedan radni sastanak i vidjeli, znači, sve njihove planove za narednu godinu. Naravno da svi ti planovi se ne mogu ispuniti, jer kada bi sve planove i želje ispunjavali, trebali bi nam sigurno tri proračuna, možda i više. Ali evo, sve u skladu sa našim mogućnostima, dogovaramo se i sa ustanovama i sa udrugama i naravno sa građanima koji mogu pogledati naše stranice i naravno dati svoje prijedloge, mišljenja i ideje. Evo, svaka ideja je dobro došla, mi ćemo ju razmotriti i naravno koliko bude u mogućnosti uvrstiti u naš proračun. To smo radili evo i prošle godine po prvi puta, ove godine smo malo to proširili. Evo, rezultati su se pokazali dobrima i mi ćemo sigurno nastojati i dalje na tome da svi građani sudjeluju u izradi proračuna. U tijeku je natječaj za dodjelu stipendija učenicima za ovu i sljedeću godinu, pa možete nam evo malo samo pozvati da nam se što više, to jest vama, prijave. Pa evo, ja sam naglašavao dobru suradnju sa srednjom školom i osnovnom školom. Isto tako moram naglasiti da smo prvi puta uveli i besplatne udžbenike u gradu Glini.
u zadnje 3 godine, ove godine je država to osigurala. Mi smo ove godine osigurali besplatne radne bilježnice. Isto tako smo uveli i stipendiranje učenika i studenata. Natječaj je znači otvoren, mogu se prijaviti znači svi oni koji zadovoljavaju znači uvjete. Mi imamo znači određen broj sredstava jer i prošle godine smo imali raspisan natječaj, znači i oni koji su prošle godine prošli natječaj i oni dalje nastavljaju primati stipendiju i ove godine smo proširili još za 20 učenika koji će evo, dobivati stipendiju od grada i nadam se da je to pomoć svima i učenicima i roditeljima. Nisu neka velika sredstva, ali svaka kuna uložena u obrazovanje je sigurno dobrodošla. Do kada je natječaj otvoren? Pa natječaj je otvoren do 31. u stvari do 1.12. Tako da će se moći sigurno svi javiti koji budu zainteresirani. Moram reći evo da prve godine kad smo otvorili nije znači bio dovoljan broj gdje smo raspisali natječaj za 10 stipendija, javilo se 6 i svi 6 su dobili. Ja se nadam da će ove godine smo povećali malo tu kvotu, da će se evo javiti dovoljan broj učenika kojima će sigurno ta stipendija dobro doći. Isto tako i natječaj, iće sada natječaj za studente gdje isto tako stipendiramo i studente i sigurno da im evo, ta sredstva dobro dođu u školovanje. I za kraj imamo oko 3 minute još vremena. U listopadu počastili ste nas brojnim manifestacijama i turiste i građane. Što nas očekuje tijekom studenog i možda malo, naravno, prosinac i siječanj? Malo pozvati građane, odnosno turiste, kakvu ponudu Glina ima? Pa evo, ja sam već naglasio da u 12. znači mjesecu dolaze nam božićni blagdani, da ćemo organizirati božićni sajam. Isto tako moram naspomenuti tu i dom za starije osobe koji isto tako sudjeluju svim tim manifestacijama i da ćemo evo tijekom 12. mjeseca imati božićni sajam, dječju novu godinu i doček nove godine. Naravno, poslije nove godine nas očekuje fašnik. Tu će biti sigurno svake godine nam taj dio manifestacije znači se proširuje, raste i nadam se da će i u idućoj godini biti tako, ali evo obilježavanjem značajni datum, evo za grad Glinu moram nas spomenuti da je tu sigurno 26.6. prvi oružani otpor u stvaranju Republike Hrvatske, gdje smo isto pokrenuli i to obilježavanje, tu manifestaciju, gdje se zahvaljuje Ministarstvu unutarnjih poslova i antiterorističkoj jedinici Lučko, koja je evo prva bila u Glini kada je neprijatelj znači napao policijsku postaju u Glini i to je prvi znači oružani otpor na području grada Gline. Isto tako tu je i Dan branitelja jer znademo da je u Glini 26.6. poslije zasjedanje sjednice Sabora 25. ujutro počeo Domovinski rat, pa mi nekako kažemo da je Domovinski rat počeo u Glini i završio u Glini vojno-redarstvenom operacijom Oluja predajom takozvanog 21. neprijateljskog korpusa. Isto tako se i zahvaljujem evo i Ministarstvu branitelja i Ministarstvu obrane gdje svake godine uz njihovu pomoć mi organiziramo, odnosno na neki način proslavimo završetak evo Domovinskog rata i stvaranje, oslobođenje toga dijela Hrvatske, većeg dijela Hrvatske jer znademo da ostali dio je Vukovar i Podunavlje mirnom integracijom vraćeno u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. I tako da evo, imamo
ta dva značajna datuma za grad Glinu koji se mi ponosimo i koji će sigurno biti dio turističke ponude kad ste već na početku kad smo pričali o turističkim ponudama u Glini koje preko evo radimo na projektu preko Ministarstva branitelja uz potporu Ministarstva branitelja spomen park Domovinskog rata evo u naredni par godina ja se nadam da ćemo to riješiti. Sigurno da se ne može to napraviti na brzinu. Trebaju određena sredstva i svake godine evo uz svaku kunu pokušavamo evo dovesti Glinu u onako stanje kako mi evo želimo i kako ju vidimo u budućnosti. Možda i jedan od naglasio sam sigurno od strateški projekata je prometnica, obilaznica grada Gline koja sigurno život znači na području grada Gline. Isto tako evo ulaganje u sport, u izgradnju sportsko-rekreativnog centra Banovac koje evo isto tako 30 godina nije zaživilo svoju obnovu. Naravno, u mlade ćemo ulagati najviše, to je, naglasio sam, od dječjeg vrtića, osnovne i srednje škole. Naravno da nismo zaboravili ni starije, to je Gradsko društvo Crvenog križa i Dom za starije i nemoćne gdje evo, imamo dobru suradnju i svake godine ta suradnja se još proširuje i evo, ja se zahvaljujem svima ravnateljima i ravnateljicama koje uz njihov rad i uz rad djelatnika tih ustanova potpomažu evo, i razvoju i društvenim događanjima u gradu Glini. Nažalost, nemamo više vremena. Vrijeme nam je iscurilo. Gradonačelniče Kostanjević, hvala vam na ovom razgovoru i gostovanju. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Pratite nas i idući put, a do tada lijep pozdrav.